jer možemo iznijeti sve ono što imamo predbaciti vladi, a znamo da je oporba, oporba, vladajući su vladajući. Ne možemo mi izmisliti 76 ruku da ih imamo, mi bismo bili vlast, a oni oporba. Nema drugih instrumenata gdje možemo iznijeti optužbe na račun vlade, osim kada premijer dođe na aktualac. Ostale neovisne institucije su stavljene pod šapu HDZ-a, ostalo je antikorupcijsko vijeće, vidjeli ste da i njega ignoriraju. Pa Vrkljan, što se mene tiče, više neće sjediti na sastancima opozicije. On je sada dio vladajuće većine i na nikakvim oporbenim sastancima s njim neće sudjelovati. Posebno kada je vlada ovako korumpirana,